Samo 6 mjeseci prije koncentracijskog logora, Edith Stein, poznata židovska filozofkinja obraćenica na katoličku vjeru, imala je proročansku viziju. Radilo se o viziji čudotvornog kipa djeteta Isusa iz Praga. Iste imala i Tereza Avelska. Taj čudesni kip darovan je praškim sestrama karmeličankama. Česosamoskanska crkva još od bitke kod Lepanta zvala Marija Pobjednica. Kip djeteta Isusa zbog niza čudesa postao je poznat daleko izvan granica Češke. Primjerci se mogu naći u Italiji, Francuskoj, a nigdje toliko kao u Njemačkoj i Austriji. Štovan je se našao u karmeličanskom redu. Riječ Edith Stein. Jučer mi je spred slike malog Isusa iz Praga palo na pamet da on nosi status carske krunidbe, da sigurno nije slučajno što je njegova učinkovitost došla do izražaja u Pragu. Prag je stoljećima bio sjedište starih njemačkih i rimskih careva i ostavlja tako veličanstven dojam da mu se niti jedan drugi grad koji poznajem ne može mjeriti, uključujući Pariz i Beč. Dijete Isus je došlo upravo kad je politička imperijalna slava došla do svog kraja. Nije li tajni car taj koji će jednog dana stati na kraj svim jadima? Još uvijek ima uzdo u ruci, čak i ako ljudi misle da vladaju. Iza ljubav prema praškom malom Isusu posebno je rasla. Svjedoče njezine posljednje riječi. Što god da dođe, spremna sam na sve i drago dijete Isus je ovdje s nama. Ko vjerovati mističarki Manueli Strak, koja je imala marijansko ukazanje u selu Sjevernih, što je naišlo na odobrenje biskupa, praški Isus se redovito i njoj pojavljivo je ukazivao. Iako crkva upozorava da se prema privatnim otkrićima treba odnositi sa zdravom dozom skepticizma, sve više izvješća očevidaca koji ukazuju na nadnaravnu prirodu ovog događaja u Sjevernihu. Deseci svjedoka vidjeli su malog Isusa iz Praga tokom euharistijskog klanjanja u župnoj crkvi Sjevernih. A 50 vjernika svjedočilo je solarnom čudu u 2020. Porukama Manuele Strah najavljene su 3 teške godine. 2019. 2020. 2021. U veljači 2021. mali Isus objavio je kaznenu presudu koja se treba održati u srpnju da bi se oblažilo. Molitve ozdravljenja trebale su se održati u 3 dana u svibnju, lipnju i srpnju. Kad se pojavio 13. srpnja, mali Isus je vjernicima dao do znanja da će jaka oluje pogoditi dijelove Njemačke. Točno 33 sata kasnije stigla jaka oluja, dovela do povijesne poplavne katastrofe u zapadnoj Njemačkoj. A samo je Sjevernih, grad ukazanja, ostao pošteđen. Na zahtjev malog Isusa 28. prosinca 2021. na blagdan nevine djece iz Betlehema održano je molitveno bdijenje. I ta je dobila najeksplozivniju poruku čitavog niza ukazanja. Isus je rekao: "Došao sam danas k vama i odabrao grtač boje moje predragocjene krvi. Što misliš zašto sam to učinio? Zašto sam odabrao ovaj dan? Ne shvaćate da je najveći grijeh u vašoj generaciji pobačaj, a postaje se teže i teže. Ako ne poslušate moje upozorenja i nastavite hodati putem nedostatka vjere, ta će Jeremijin poziv i dalje zvanjati. I Rusija će postati pošast za vaš narod. Biće požar na Bliskom istoku i veliki rat." Isus nije došao prestrašiti, nego svom milosrđu pokazati izlaz iz krize, pokazati put pokajanja i odštete. Ukazanje 28. prosinca dalje je objasnilo: "Vaš izlaz je molitva za odštetu, poziv na milosrđe vječnog oca na koljena. Molite za moćne koji ne žele kleknuti pred vječnim ocem.
Sveti Arkanđel Mihal će svojim mačem dotaknuti prirodu. Sve to uzrokovano grijehom. Ali budući da volim ljude i da sam kralj milosrđa, kažem ti, ispuni mu želju. Blagoslovi domove, crkve, zemlje, mom svijetim djetinstvom. Došlo je vrijeme za to. Kad to učiniš, ja ću privući milost na zemlje, kuće, crkve koje ispunjavaju moju želju. Budući da su ljudi puni bahatosti, ja se od oba pavljam kao dijete i zato bi me trebali prihvatiti.